Imat ćemo predavanja svaki dan, osim kad nećemo imati predavanja, kako Duh bude vodio. Tako da Duh puše kako On hoće, pa onda nećemo ga sad ometati, jel tako? Ako nekad Duh puhne da nema predavanja, onda neće biti predavanja. Dobit ćete svi obavijest na mailu. Vi koji niste na mail listi, ostavite broj telefona. Ostavite broj telefona tako da vas možemo obavijestiti. Hvala ti Isuse. Idemo se pomoliti. Evo, Branko je stigao, pa onda idemo po planu. Hvala ti Isuse na još jednoj prilici da mogu govoriti o tvojoj prekrasnoj ljubavi, o svemu što si učinio, činiš i tek ćeš napraviti za sve nas. Hvala ti na čistoj istini, na tom jasnom objavljenju, na svim obećanjima koja si ispunio u čistoj istini, a prije svega na onome da ćeš nam govoriti o svojoj ljubavi otvoreno iz Ivana 16:25. Hvala ti Isuse na tome. Ja se molim za posebno pomazanje za večeras, neka svaka riječ bude izgovorena u svojoj jasnoći, tako da svima bude jasno što moraju napraviti, jer samo vršitelji riječi su blagoslovljeni onome što čine. Po jasnim uputama iz Jakovljeva 1:22-25. Hvala ti Isuse na tome. Neka bude izgovorena u sili Duha, da ruši sve one predrasude, lažne doktrine, sve ono što stoji na putu da riječ Božja, što je sjeme, ostvari učinak i donese onaj veličanstveni rod pobjede, zdravlja, svjesnosti, ljubavi, mira. I neka bude zgodna u duhu Tvoje ljubavi, Isuse, da otvara srca, da nas još više poveže što i hoće. I hvala Ti na tome. Amen. Amen. Naslov ovog našeg nastojanja je Isusove riječi. Ja ću po putu to više puta objasniti na što se konkretno misli. Ali prije svega gledamo Ivana 14:26, a Ivan 14:26 gleda u Ivana 14:16-17, gdje Isus kaže kad On ode, a prije toga kaže onima koji vrše njegove zapovjede, onda će On moliti Oca da pošalje branitelja i da ostane s njima do vijeka, misli se na Duha istine, kojega kasnije zove Duh Sveti. Znači, Duh Sveti je Duh istine, pa oni koji nisu u istine, upitno je u kojem su duhu. Jer Duh Sveti je jednak Duhu istine. S obzirom da ima puno različitih doktrina, onda nisu svi u Duhu istine ili u Duhu Svetom. Eto, to je jedna mala jednadžba koju bi trebali znati. No, kad Isus ode, govori učenicima prije nego što je otišao, On će moliti svog Oca da pošalje Duha istine ili tega branitelja, utješitelja, savjetnika, zastupnika, to su sve imena koja, kako se može prevesti grčka riječ paraklet, koji će ostati s njima zauvijek. I On će biti u njima. Znači ovime On najavljuje djelovanje Duha Svetog ili Duha Božeg u vjernicima ili u svojoj crkvi. I onda daje nekoliko uvida u tome kakvo će to djelovanje biti, da ga možemo prepoznati. I jedan od tih načina kako On djeluje i nastavit će djelovati jest ono što govori u Ivanu 14:26, jer On kaže kad branitelj dođe, tu ga sad zove Duh Sveti, On će ih naučit ili podučit o svemu i podsjetit na ono što je rekao. Tamo kaže u prvom licu, podsjetit će vas na ono što sam rekao. Znači, nastojanje na ovom seminaru ili tijekom ovih predavanja je podsjetit se na ono što je Isus rekao i razumjeti razlog zašto je to rekao i koliko je važno primijeniti to što je rekao ako hoćemo uspješno završiti ovo naše zemaljsko hodočašće. Hvala ti Isuse radi toga. To je znači što mi je bilo na pameti kad smo ovo sve skupa nazvali Isusove riječi. Mi ćemo to stalno ponavljati. Samo laganica. Snimamo za YouTube, tako da svi će vidjeti ko kasni. Hvala ti Isu. To je razlog zašto se zove Isusove riječi. Ono što treba također znati da nije Isus govorio te riječi, to je isto kontekst Svetog pisma Novog Zavjeta, nego Bog Otac kroz njega.
To i sam Isus kaže na istom mjestu, Ivan 14:10 i kasnije 24. On kaže da on ne govori sam od sebe, nego što mu Otac kaže. Otac je duh koji je u njemu djelova, bio vidljiv u njemu i ostvarivao djela kroz njega. Pa onda kad kaže Isusove riječi, misli se na riječi svemogućeg Boga. I ako on nama nešto govori, za toga ima muda razlog. I ako mi ne otkrijemo taj razlog, mi štetujemo. I moja namjera u nizu predavanja ukazat koliko ljudi štetuju što se ne odnose na ispravan način prema riječi svemogućeg Boga, jer iza njih stoji muda razlog. Riječi koje on izgovorio su neminovne ako hoćete ostvariti vaš zemaljski zadatak uspješno. A da bi to mogli, morati ih razumjeti. A s obzirom da ih ljudi ne razumiju, on se objavljuje kako je najavio i uvodi ih u svu istinu. Ivan 16:13, podučava ih o svemu, podsjeća na ono što je rekao, govori otvoreno, jer oni više ne razumiju slike. Ivan 16:13 i 25, što smo sad dodali na 14:26. Zato se objavio kako je najavio, putem duha u crkvi, u vjernicima, objavljujući istinu, ovdje zvanu čista istina. Zove se čista istina jer ono što je ljudima dostupno nije više čista istina zbog ljudskog elementa, bilo zbog krivih prijevoda, bilo zbog nadodavanja ili oduzimanja, bilo zbog jednostavno krivog shvaćanja. I zato on sam na novo objavljuje istinu kakvu je onda govorio kroz Isusa, ali na otvoren i jasan način, da bi ukazao ljudima današnjeg vremena koji žive u posljednjim danima i većina su na putu propasti, koji je jedini put koji vodi nazad u očevu kuću. Tako da oni koji su voljne tamo i pristignu. I to je glavni zadatak tijekom novih predavanja, naglasiti zašto se Otac obraća nama, zemaljskoj djeci, i čemu ta uputa i koliko je ona važna. Pa onda kako duh bude vodio, tako ćemo se mi namjestiti unutar te teme, a ja vjerujem da će nas on dovesti do cilja. Hvala ti Isuse. Mi koji smo na svjetlu čiste istine, sagledavamo naš zemaljski život i sve ostalo, pri tome mislim na riječi pisma, na svjetlu čiste istine. Na tom svjetlu mi ne gledamo samo uputu koja je dana, kao oni koji ne znaju za razlog zašto je dana, nego mi gledamo najprije u ono zašto je dana, pa onda vidimo što je dano i onda popratimo upute kako to staviti u praksu i onda imamo bolje rezultate. Zato i napredujemo brže, što znate i sami. To je zbog toga. I onda mi nećemo to stati naglašavati. Znači, vi koji ste došli iz nekih drugih crkava vjeroispovijesti ste primijetili da se ovdje brže napreduje ako popratite upute, to jest da nema stagnacije. A ako vi ne napredujete, to je zbog vaše greške, ali možete vidjeti oko vas kako ovi drugi strelovito napreduju. Pa vam to, ako uključite zdrav razum, može odmah ukazat da je napredak moguć, ali da s vama nešto nije u redu. Hvala ti Isus. Stoga, mi pristupamo upute iz riječi, iz perspektive ono koji je izgovorio riječ. Iz te perspektive kako je objavljio čista istina, mi razumijemo i kome je objavio riječ. I kad razumijemo kome je objavio riječ, onda znamo i zašto je objavio, to jest gdje nas on tim putem misli dovest. To jest koje je naše odredište. Nama je to sve apsolutno jasno, nema nejasnoća. Ovdje je sve jasno, svi međuodnosi, procesi i razlozi. Drugdje nije, oni nabadaju u mraku. I zato mi nastupamo iz te jasnoće, iz velike slike. I kad nam je jasno tko je izgovorio uputu, a to je svemogući Bog koji je naš Otac, kome je izgovorio i gdje se nalaze oni kojima je izgovorio, a to su zemaljska djeca, što su uglavnom pala bića, koji su uglavnom njemu protivne prirode, i kad on ukazuje koje je njihovo odredište, a to je povratak u izvorno stanje ili vraćanje u stanje sjedinjenja kroz ljubav ili ti ga postizavanje izvornog savršenstva ljubavi, onda je nama jasno da sve upute gledaju u taj cilj. Jer on koji je sve izvukao iz tog cilja, kad je povukao stvaranje, on ne prestaje gledati u cilj. I to što je dio stvaranja išao krivo,
ne mijenja ništa na njegovom nastojanju da postigne cilj. I svaka uputa koja je dana, i sve okolnosti na zemlji, i svi susreti i međuodnosi imaju za svrhu samo jedno, a to je da on ostvari taj cilj. S tim na pamete mi pristupamo upute. I onda motiv imamo u sebe. I nitko sa strane nam ne treba govoriti da vršim uputu, jer znamo da je uput i život. Amen. Ko što sam rekao, malo ćemo promovirati knjigu Bog je ljubav, s obzirom da smo se potrudili i dostavili je u skoro sve knjižnice Republike Hrvatske, kako je bilo u planu, i to besplatno, pa onda zainteresirani čitatelji mogu u svom gradu ići u knjižnicu i posuditi je. A ako bude mali broj knjiga u knjižnici u gradu u kojem se nalazite, mi ćemo im dostaviti više knjiga. U svakom slučaju, nemojte propustiti takvu milost da vam Otac osobno govori u svoj jasnoći i objasni svrhu svega, u što je uključena i svrha vašeg zemaljskog života i koji je vaš cilj i kako ga postići. Jer to će vam dati temelj za vaše zemaljsko postojanje i osjećaj za prostor, to znači gdje idete. I to daje mir. Jer na ovom svjetlu vi imate izvjesnost pristignuća do cilja. Premda još niste stigle, ali je motiv u vama i vi hitate k cilju. Stoga ja hoću pročitati nešto što mi se čini bitno i naglasiti neke stvari. Ne mislim pročitati cijelu objavu, ona se nalazi u knjizi Bog je ljubav, stranica 275, objava 8020. Zove se informacija o svrsi i razlogu zemaljskog života. Dakle, mi jesmo na zemlji. I ako imalo uključimo naš razum, mi moramo shvatiti da naš zemaljski život ima svoj razlog i time svrhu. I ako sad opet stanemo i razmislimo, shvatit ćemo da je jedino mudro otkrit koji je to razlog i svrha i s time se uskladiti, inače živimo nesvrhovito i promašit ćemo to što zbog čega smo ovdje na zemlji i onda ćemo štetovati. Šteta je golema. S tim na pameti, jer većina ljudi žive mimo tog znanja i ne žive svrhovito i zaputili su se cestom koja vodi u propast. Matej 7.13.14. On se objavljuje ne bi li ih motivirao ili preusmjerio da se zapute u ispravnom pravcu. I zato čista istina. Znači, temelj za ove objave Ivan 14.16.17. Kad odem Otcu, zvaću branitelja, molit ću branitelja, on će doći, prebivat će s vama zauvijek u vama. Onda će vas on podučiti o svemu, podsjetiti na ono što sam rekao. Sad ćemo vas podsjetiti danas na ono što je rekao, jednu od tih bitnih rečenica. To je Ivan 18.36. Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Kad on da tako moćnu izjavu, znači ne ono okolo Isusovih izjava, to je kao dekoracija, ali kad da izjavu, nju moraš shvatiti. Nema ništa važnije nego shvatiti izjavu koji je dao svemogući Bog, koji je tvoj Otac, koji te kroz nju povlači k sebi, ukazuje ti jedini put. Pratiti uputu ili uskladiti se sa tako važnim uputama je vraćanje u red, jer u svakoj izjave jest red. Jer on sam je red i što god izgovori je iz reda izgovoreno za one koji su u neredu, da ih vrati u red i time k sebi. Ali mi moramo biti svjesni razloga za tu izjavu ili uputu. Bez toga nemamo motiv u sebe. I zato ljudi ne napreduju. Zato je situacija tako teška. Obmanuti su i ne znaju ni zašto su ovdje, ni gdje idu, ni kako se stiže do tamo. Znači, iznimno je važno razumjeti razlog za naš zemaljski život i koja je njegova svrha i kako se ostvaruje cilj. I zato se on objavio. I to otvoreno. Ne više u slikama, jer ljudi u današnje vrijeme koji su potonuli u materiju, koji žive u neljubav, jer ljubav se ohladila, bezakonje razmahalo, Matej 24.12. Koji su zarobljeni od strane svijeta i tijela, njihovo je shvaćanje na jako plitkom nivou. I zato govori otvoreno. Oni više ne razumiju božanski jezik slika, kako je pisano Sveto pismo. Otvoreno. I on daš dodaje, to je Ivan 16.25, u Ivanu 16.13, ja ću vas uvesti u svu istinu. U svu istinu. Zato mi nastupamo iz velike slike u kojoj sagledavamo naš zemaljski život.
onda razumijemo da On ima svrhu i cilj, znamo točno koji je cilj. Onda iz pozicije u kojoj se nalazimo, recimo točka A, gledamo u točku B što je cilj. I onda iz te pozicije razumijemo da On koji je na cilju, koji nas želi k sebi, daje nam uputu da i pristignemo do cilja. I to se krije u svakoj njegovoj riječi, upućenoj nama. I ta riječ ima mudar razlog u sebi, kojega mi moramo shvatiti i uskladiti se s njime da bi nas riječ blagoslovila. Ako mi zaobiđemo uputu, onda sebe zakidamo za blagoslov. Ovo vam je izvjesno. Uputa je neminovna ako ćete stići do cilja. Zato i dana. On je nije zgore da ispuni prostor između korica Biblije, ko što neki misle. Dakle, velika slika. Hvala ti, Oče, na čistoj istini. Mi se hoćemo, naravno, dotaći toga svaki dan, na ovaj ili onaj način. Tako da se narod koji nije upoznat s ovim znanjem navikne na tu ideju i navikavaju se sve više i više hvalati Isus. Na početku to malo izgleda daleko jer nisu čuli to tijekom svog života, ali s obzirom da je duša gladna, nezadovoljna, tlačena i da traži svejedno izlaz iz te situacije, ona pozdravlja jer prepoznaje ako dođe do istinskog znanja. Prema tome, bunili se, ne bunili, dimili, puhali, ne mogu ništa protiv ovog, jer ovo je nadmoćno znanje i ono hoće sebe pokazati kao takvo. Ovo je nadmoćno znanje, nadilazi ono što ste do sad čuli, objašnjava sve međuodnose, otkriva stvari koje vam drugi ne mogu otkriti, ali najvažnije, otkriva vas same. U onoj točci koja vas najviše zanima cijeli život, a to je zašto sam ja ovdje, gdje idem. I hvala ti Isuse zbog toga. Dakle, informacija o svrsi i razlogu zemaljskog života. Vi uvijek morate znati da postoji razlog i svrha vašeg postojanja kao ljudskih bića na zemlji. To nije bio stvoriteljev hir da vas je postavio u ovaj svijet, kao što neki misle. Mi ćemo tu doktrinu pobijati po putu kad budemo radili temu o porijeklu zla. Jer ima ljudi, ja sam ih čuo na svoje uši, oni kažu takvog me Bog stvorio. Pri tome misli da je on stvoren u trenutku začeća ili kad se duša utjelovi u majčinu utrobi, no to je obmana, to nije istina. Puno se stvari dogodilo prije nego što se duša utjelovila u utrobi majke i započela svoj zemaljski put kao ljudsko biće na zemlji. To nije bio stvoritelj hir da vas je postavio ovaj svijet, već duhovni događaj koji su formirali temelj vašeg stvaranja. Znači, nešto se dogodilo prije. Biblija to spominje u crtama. I onda, naravno, s obzirom da se spominje, nema dodatnog objašnjenja, ljudi, teolozi ili već ljudi koji naučavaju po Svetom pismu, nastoje prema svojoj probuđenosti duha i time mudrosti koju imaju, shvati što piše. I onda od toga što shvate, rade doktrinu i to su temelji današnjih crkava. Uglavnom je to krivo, to ste već naučili. No ovdje otac sam koji je bio tamo, za razliku od njih, kako je najavio, da je jasna objašnjenja tih duhovnih događaja, pazi sad ovo, koji čine temelj našeg zemaljskog postojanja. Temelj. Važno je znati na kojem temelju stojiš. Već duhovni događaj koji su formirali temelj vašeg stvaranja, događaj koji su se dogodili prije jako dugo vremena u duhovnom kralju, znači prije materijalnog stvaranja. Bića, prvobitno stvorena bića, dakle savršeni anđeli, dovedena u postojanje ljubavlju moje volje, počela su se mijenjati. Zakon reda u kojem su sva savršena bića morala postojati, bio je prevrnut. To smo već više puta objašnjavali, nećemo ulaziti u detalje, ali čisto da izgradimo misao. U vanjskom obliku prikazana savršena bića sebe su promijenila u suprotno. Znamo da su se sami promijenili u suprotno, to jest da to nije bilo uvjetovano, to jest da su oni imali mogućnost to napraviti zbog slobodne volje, ali nisu bili prisiljeni to napraviti. Oni su prekršili zakon reda i postali nesavršeni. Ja ću ovo stalno naglašavati, da naš zemaljski život, ovakav kakav jest,
za temeljima događaje koji su se dogodili u duhovnom svijetu. I ako mi njih stvarno ne shvatimo, teško ćemo shvatiti naš zemaljski život na pravi način, premda možemo postići neke rezultate ako iz poslušnosti vršimo upute iz riječi, što se vidi iz priloženog kod posvećenih ljudi, oni postižu rezultate, premda ne razumiju. No mi ovdje imamo razumijevanje i to pomaže, zato što onda imamo motiv u sebi i lakše je. I lakše je prije svega jer prepoznajemo djelovanje protivnika, a on je tu da nas spriječi da ostvarimo cilj, je to radi cijelo vrijeme. I na svjetlu mi razotkrivamo njega i njegovo djelovanje i zato je lakše. Danas ćemo se baviti sa važnom rečenicom, a to je: moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. A ipak smo u svijetu, to znači u kraljevstvu nekog drugog. I kad mi znamo tko je taj i što to znači i koja je opasnost za nas dok smo u tom svijetu, mi drugačije uredimo zemaljski život. Zbog čega on izgovorio tu uputu? On je izgovorio uputu iz praktičnog razloga da mi cijeli naš život, znači volju i razumijevanje, što čini život duše, usmjerimo u skladu s tom uputom. I to je jedino ispravno ako ćemo postići cilj, kojega je nemoguće postići dok kršimo zakon reda koji se ovdje očituje kroz uputu. Uput je zakon božanskog reda. Ako smo mi mimo upute, mimo smo reda. Ako smo mimo reda, smo u neredu i van smo puta koji vodi do cilja. Razumijete? Jer Isus kaže: ja sam put, i onda kaže istina. Ja to volim reći, ja sam istina koja osvjetljuje jedini put koji vodi nazad u istinski život koji je u Ocu. Ivan 14.6. Stoga kad on kaže, a njegova riječ je istina, jer je Otac govorio kroz njega, Ivan 17.17, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, ti moraš točno znati što to znači i zašto je on izgovorio tu riječ i uredi život sukladno, inače ideš krivim putem, kao većina. I taj put ne vodi na dobro mjesto, vodi u propast. Nije svejedno kojim putem ideš. Razumijete, drugim Korinčanima 4.3.4 kaže da taj put vodi u propast, da njime idu oni kojima je Satana, Bog ovog svijeta, zaslijepio pameti nevjerničke da ne vide, što? Svjetlo evanđelja. Znači istinu evanđelja, jer istina je svjetla. Koji ne vide ovu istinu, recimo, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, oni su zaslijepljeni od Boga ovog svijeta, što je Satana, koji želi spriječiti da se vrati nazad u život u očevoj kući sljedeći Krista i njegove upute. Ali ako ne ideš za Kristom, uskim putom, tjesna su vrata, jer on je vrata. Zato kaže: nitko ne dolazi k Otcu osim po meni ili kroz mene. Hvala ti se, Ivan 14.6. Ja sam vrata, Ivan 10.1.9. I ako ti ne ideš tim putem kojeg je on ukazao na svjetlo, onda hodaš u tame i završit ćeš u tame. Ivan 8.12. Jako je važno da mi shvatimo razlog zašto je on izgovorio uputu. Hoćemo stalno ponavljati, ne brinete. Pa onda, kome je izgovorio uputu, jer to je povezano. Pa onda, što misli postići s tom uputom, ako mi razumijemo duhovni razlog i uskladimo se s njime. Jer bez toga, čemu ta uputa? Nemaš koristi od nje. Znači, bića koja su bila stvorena u svem savršenstvu, jer Bog nije mogao stvoriti ništa nesavršeno, a savršenstvo uključuje slobodu volje, u potpunosti su slobodnu volju iskoristila krivo, izvrnuli zakon božanskog reda, što je ljubav u sebi, pretvorili se u neljubav i od tad su postali pala bića. I on ih misli kroz zemaljski život u formi ljudskog bića vratiti nazad u očevu kuću, iz čega se izvodi zaključak, i isto tako imamo i objave i cijeli nauk čiste istine, da su ljudi na zemlji pala bića. I on se, dakle, kao otac obraća svoj paloj djeci koja su u stanju nesavršenstva na putu povratka, koji nemaju red u sebi jer su van reda, i on im daje uputu kako se vratiti u red. I ako ne popratiš uputu, ostaješ u neredu, i dok si u neredu, nećeš postići cilj. Nećeš postići cilj. Hvala ti, Isuse. Međutim, njihova se priroda promijenila njihovom vlastitom slobodnom voljom. To jest, volja bića se pobunila protiv postojećeg reda. Pobunila se protiv mene osobno, kao njihova Boga i stvoritelja, ali kojega su unatoč tome prepoznala, budući da su bila prosvjetljena.
Isti se pad događa svaki put kad ti on da uputu, jer on je uputa. Po principu, u početku bijaše riječ, riječ bijaše u Boga i Bog bijaše riječ, Ivan 1.1. I kad se ti suprotstavljaš riječi u koje je božanski duh, a Bog je duh, Ivan 4.24, Ivan 6.63, ti se suprotstavljaš njemu. Iako imaš svjetlo riječi, što trebaš napraviti? I opet pad. Onda ljudi kažu, nisam nikoga ubio. Ima puno drugih padova osim nisam nikoga ubio. Ja ću vam danas pokazati jedan veliki pad u kojem se većina svijeta nalazi. A to je pad u svijet. Okretanje reda s obzirom na ljubav prema njemu koji je naš otac i ljubav prema svijetu kojim je vlasnik njegov i naš najveći protivnik. Narod je poražen. Okovani su od strane svijeta i tijela. Oni su mimo. Mimo su upute. Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Izgovori kojima su oni podlijegli, što je utjecaj Sotone ili zmije u njima, nema vremena, mora se raditi, djeca i ostalo, samo je potvrda poraza. I propast ćete ako se ne vratite u red. To je svrha današnje upute, ali mi gradimo scenariju. U put, a vodi do cilja, ukazuje put. I ako ne pratiš u put, u, onda si skrenuo s puta i nećeš doći do cilja. To je volja bića se pobunila protiv postojećeg reda. Pobunila se protiv mene osobno kao njihova Boga i stvoritelja, ali kojega su unatoč tomu prepoznala budući da su bila prosvjetljena. Je li vi znate da je idolopoklonstvo kardinalni najveći grijeh? To vam nisu samo kipići. To je najprimitivniji oblik idolopoklonstva. Idolopoklonstvo, koje je glavno idolopoklonstvo, je kad te vodi kroz život bilo što osim Boga i njega kroz njegovu riječ. Jer u početku bijaše riječ, i riječ bijaše u Boga, i Bog bijaše riječ, i iz toga idolopoklonstvo. Ako se ti u svom umu oholiš i u svom razumijevanju ne pratiš upute, onda si ti sam sebi Bog i to vam je idolopoklonstvo, i zato su ljudi na putu propasti. Drugi vid idolopoklonstva, opće raširenog, jer to je kardinalni grijeh, je što oni ljube ovaj svijet iznad Boga svemogućega, koji je naš Otac, koji je u Isusu Kristu vidljivo među nama, hvala ti Isuse Emanuel. Stoga su većina idolopoklonici i zato su u tako teškoj situaciji. Razumijete? Pa radimo na tome da saniramo tu kardinalnu grešku, da se spasi što se spasit može, i zato čista istina. Ovo je aktivna misija koja stavlja svjetlo na svješnjak i ide direktno na zmijsko leglo. Psalam 91.3 kaže, gazit ćeš lava i ljuticu, gazit. Mi kad vidimo leglo, ne bježimo od legla, nego idemo direktno na leglo, zato što imamo direktno od Krista uputu, dao sam vam vlast da gazite po zmijama i škorpionima, Luka 10.19, i svoj sili neprijateljevo, i ništa vam neće naudit. Ništa vam neće naudit. Duhovno gledano, škorpione predstavljaju smrtonosne istine, koje kad ih primiš, paraliziraju tvoj način razmišljanja i ti nećeš ostvariti cilj. Duhovno gledano. Posljedično tomu, ovaj događaj u kraljevstvu duhova razlog je za vaše postojanje kao ljudskih bića na ovoj zemlji. Dakle, mi znamo da nisu sva bića na zemlji koja žive kao ljudska bića pala bića, da ima oni koji nisu pala, koja su došli po zadatku, poput Isusa osobno. Ali mi uzimamo ovu varijantu da su svi pali, pa ako je neki ne pali, onda će se on pokazati po putu, pa će se uzvisiti od strane njega koji ga je poslao. Nećemo se mi sami uzvisivati, krećemo od toga da su svi pali. Prema tome, ako su pali, u njima je božanski red izvrnut. Oni su nesavršeni, po svojoj prirodi njemu protivni, i kao takvi nisu kvalificirani kad ostave tijelo prebivati u njegovom prisustvu u nebeskom kraljevstvu i tako uživati vječni život u blaženstvu i svjetlu i snazi, što je njegov naum za svu njegovu djecu i razlog za uputu tima koji su na zemlji, koji se ne kvalificiraju. I stoga kad on da uputu, to biće sad već na izvjesnom stupnju svjesnosti u kojem je već aktivan duh Boži po primanju Krista i skidanju okova i skidanju
skidanju tereta grijeha, on sad može shvatiti to i uložiti napor uskladiti se s uputom, s čim ćemo se baviti kad budemo druge Isusove riječi objašnjavali, a to je Matej 11.12, kraljevstvo Božje se osvaja na silu, a to nije naša današnja tema. To biće koje je palo biće, koje je Bogu protivno, puno zloća i nečistoća, pričamo o vjernicima, ono mora uložiti napor za vratiti se u red, što znaju sve. Zašto mora uložiti napor? Jer mu nije prirodno ono što je unutar božanske riječi, Božji duh je njemu protivan. Zato što je pun Bogu protivnih elemenata, otud napor, čisto ako niste do sada razmišljali o tome. Što god se u vama protivi upute, to vam je od protivnika. To su ostaci pada, to su sotonski elementi, to su zloće i nečistoće. I ti moraš umrijeti za sebe svaki put kad staneš pred uputu, inače ode ti opet iz raja. Razumiješ? Jer vi ste pali duhovi koji su se bili odvojili od mene svojom vlastitom slobodnom voljom. Vi ste bića koja su jednom proizašla iz mene u najvišem savršenstvu i dobrovoljno promijenila svoju prirodu u protivno. Niko ih nije silio, ali postala je mogućnost zbog potpune slobode volje. I svi vi danas kad stanete pred uputu imate potpunu slobodu popratiti uputu ili je zanemariti. Nitko vam to ne njeće. Razumijete? Onaj čovjek koji živi po uputi, on je stablo života. A onaj koji se pravi pametan je stablo spoznanja dobra i zla. On ne sluša uputu, nego zmiju. Sve što se protivi uputi je od zmije koja vas zavodi da ne postignete cilj. I to morate shvatiti. Kad staneš pred uputu, danas ćemo se baviti s jednom prije svega. Moje kraljevstvo, to je temeljna. Jer tu smo, na svijetu, i moramo znati gdje smo i čije to kraljevstvo i di idemo. Stoga mi moramo sebe uskladiti u potpunosti što se tiče naše svijesti i nastojanja sa tom izjavom. Moje kraljevstvo, kaže Isus, nije od ovog svijeta, mi idemo u njegovo kraljevstvo. Bar bi trebali. Znamo da postoji drugo kraljevstvo, kraljevstvo tame. Vi ste ti pali duhove. Pazi, ali vječnosti su prošle između vašeg otpadništva od mene i vašeg postojanja kao ljudska bića. Jedno beskonačno dugo vrijeme je prošlo u kojem je palo biće moralo proći kroz proces promjene, gdje je bilo izloženo nevjerojatnoj patnji i mučenju, gdje se postepeno razvijalo iz bezdana na novo do vrhunca, uvijek kao predmet mojeg vođenja, on govori, budući da ništa što potječe iz mene ne ostaje vječno razdvojeno. Ovo je u pismu napomenuto, ali oni koji nemaju ovo znanje ne znaju da se to odnosi na to. To su Rimljani 18:19-22, ukazuje da palo biće koje je duša, putuje kroz cijelo stvaranje u rastavljenom stanju, u formama tri kraljevstva, okajava za prvobitni grijeh kroz prisilno služenje i tako mu se liječi ili iscijeljuje oholost koja je bila razlog za pad. Ne bi li se otpor smanjio, a on okajao taj grijeh i doveo sebe u priliku da se ponovo sakupi kao cjelovito biće, kao duša u tijelovi u čovjeku i dobije priliku da ispravi davno počinjenu grešku. I o tome Pavle govori ovdje kad se razumije što govori. Jer stvaranje, pravilan prevod, ktisis je grčka riječ, znači stvaranje i stvorenje, ali pravilno je stvaranje. Jer stvaranje čeznutljivo iščekuje ovo objavljenje sinova Božih. Znači cijelo stvaranje materijalno. Stvaranje naime podvrgnuto ispraznosti, ne svojevoljno, nego zbog onoga koji ga podvrgnu. U nadi da će se i samo stvaranje osloboditi od ropstva raspadljivosti, pazi, za slavnu slobodu djece Božje. Jer oni su zarobljeni u stvaranju, u rastavljenom stanju i okajavaju grijeh oholosti kroz prisilno služenje, time kroz poniznost. Ali čekaju i pripremaju se kroz njegovo vođenje za ponovnu slobodu djece Božje, ne bili se potpuno oslobodili svakog ograničenja za kojeg su sami krivi i vratili se nazad u očevu kuću i utjelovljenje na zemlji u ljudskom biću je prilika da se to i napravi. Adam je bio prvi od palih duhova, kolovođa u pobuni, kojem se dala prilika i napravio grešku. Istu grešku radi i drugi pali duhovi. Dobio uputu, ali on sluša tijelo, sluša svoj razum i onda otpadne, i otpadne, i otpadne. I evo stanja na zemlji. Pazi, i tako ćete jednog dana
vi postići stupanj razvoja. Evo nas sad dolazimo do našeg zemaljskog života, pa smo otprilike spremni za uputu. Kad ćete živjeti kao ljudsko biće na zemlji da bi prešli posljednju kratku razdaljinu do kraja. Znači mi još nismo prestigli, ali imamo još kratku etapu. Ako se uzmu vječnosti koliko je duša skapavala u agoniju, u rastavljenom stanju u materiji, naučnici naravno ne mogu ni blizu nabosti točno vrijeme, ali vječnosti su prošle u agoniji otkad je biće palo, koje je bilo vječnostima u blaženstvu i sreći u blizini stvoritelja. Vječnosti su prošle u blaženstvu i vječnosti su prošle nakon pada u agoni, prije nego je to biće dobilo novu priliku na zemlji ispraviti grešku i vratiti se nazad u očevu kuću. I on je tom biću da uputu, jer kad mu se vrati slobodna volja, za razliku od putovanja kroz stvaranje koji ide sukcesivno naprijed stalno, jer bića nemaju slobodnu volju u toj fazi, on može nazadovat, jer se tad daje protivniku, jer ima pravo na to što mu je slobodna volja bića dala to pravo da utječe na tu dušu. I stoga se mi opet nalazimo između dva gospodara, između dva svijeta, i mi moramo shvati razlog za uputu. Mi ćemo se baviti sa uputom, ne možete služiti dva gospodara. Ne brinite, doćemo i do te upute, imamo dosta vremena. Ali ovo je glavna ideja, da ostvarimo svrhu našeg zemaljskog života. To je glavna ideja, zato čista istina. Upute dođu po putu, pohvataš ti s ove ili s one strane koja je uputa. Ali ovo je važno, zašto je on izgovorio uputu i kome je izgovorio i koliko je za tebe bitno da se uskladiš s uputom. Koje su štetne posljedice ako to ne napraviš? Ode ti nazad u tamo u kojoj si vječnostima skapava. To je stanje puno agonije za biće, stanje bez života, stanje tame. Dakle, kad ćete živjeti kao ljudsko biće na zemlji da bi prešli posljednju kratku razdaljinu do kraja, da bi dobrovoljno ostvarili, jer sad imaš slobodnu volju, ne možete prisiliti, svoj povratak k vašem Bogu i Otcu, od kojeg ste se jednom sami razdvojili u pogrešno usmjerenoj volji. Znači, volja je bila i ostala problem, jer zakon je vječnog reda, ili ti ga reda ljubavi, a Bog je ljubav i on je red, a ljubav je slobodna. Da se slobodna volja ne može narušiti, tu biće prestaje biti slobodno, i onda on minira sam temelj svog stvaranja kojeg je postavio da može ostvariti svoj cilj, a to je dijete Božje, ili njemu u svemu potpuno nalik postojanje, koje uživa božansku kvalitetu života kao Bog, s tom razlikom da je uživatelj života, a ne izvor života koji je samo jedan. Amen. Stoga, da bi dobrovoljno, to znači svoje voljno, jer nema prisile, ostvarili svoj povratak k vašem Bogu i Otcu, od kojih ste se jednom sami razdvojili u pogrešno usmjerenoj volji. Pazi, evo sad ide ono zašto sam sve ovo sad pročitao i objasnio. Zato da bi ovo došli do ovog, odavde se spuštamo upute. Ako gledate na svoje zemaljsko postojanje na ovaj način, ovo vam je jedini ispravan način. Ako gledate na vaše zemaljsko postojanje na ovaj način, na koji? Pa evo sad sam ti upravo čitao pol sata na koji način. Hvala ti Isuse. Na taj način, onda ćete naučiti razumjeti da je ono zemaljsko postojanje značajno za vas. Vi više nećete smatrati zemaljski život kao kraj sam po sebi, kako ga smatraju prirodni, materijalni, neduhovni ljude, već kao sredstvo za doći do kraja. Pazi, i vi ćete ga živjeti savjesno. Ja sam danas išao u riječnik, pogledao savjesno što znači na hrvatskom. To znači potpuno svjestan. Čega? Pa evo, upravo sam ti rekao čega. Toga moraš biti potpuno svjestan. E sad, ako smo mi potpuno svjesni nečega, ovdje razloga za naš zemaljski život i koja je njegova svrha i kako se ostvaruje ta svrha, to jest kako se dođe do cilja, e onda mi cijenimo njega koji nam pomaže doći do cilja davajući nam upute.
jer smo svjesni svoje slabosti bolje, koja po inerciji ide nazad u ovo stanje iz kojeg se jedva izvukla, a to znači protivno redu, to znači nazad u materiju koju je okupirala dugo vremena, i stanja nesvijesti, to jest neshvaćanja pravog razloga i svrhe našeg zemaljskog života, budući da je takva duša rukovođena nižim strastima i nagonima i time lako manipulirana i odvedena od tog cilja. To se vidi na svakodnevnoj razini. Samo sebe pratite. Čitate ujutro nešto iz Svetog pisma, doneseš odluku, zazvoni telefon, gotovo. Gotovo. Odmah se život vrati u pogrešnu rutinu. Jeste to primijetili? Evo, to me govori. S tim na pameti, mi dakle idemo uputu. Iako je to više tvrdnja za sad, koja čini temelj ostalih uputa s kojima ćemo se baviti po putu, ili ćemo se baviti s istom uputom pa nadodavati kako duh bude vodio, ali postićemo cilj, ne brinite. Svi će znati koja je svrha za njihov zemaljski život, koji je razlog za njihovo otužno stanje na zemlji i kako se postiže cilj, tko je izgovorio uputu, zašto je izgovorio, kome je izgovorio i kako uputu primijeni da nas dovede do cilja, i hvala ti Isuse, amen. Dakle, važna je uputa. Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Pa sam vam ja najprije izvadio neke bitne stihove iz Svetog pisma da vidite da je Isus ljudima na zemlji, a i oni koji su ga slijedili, govorio o kraljevstvu. I da je ono što se naziva evanđelje puno više o radosnoj, puno više od radosne vijesti, koja govori samo o tome što je Isus Krist napravio za sve nas ili za cijeli svijet na križu, a napravio je puno. Ali ono što je on napravio na križu nije cilj, nego sredstvo. A to sredstvo vodi do kraljevstva, i zato je on propovijedao evanđelje o kraljevstvu, s kojim ćemo se mi ovdje baviti, jer idemo u to kraljevstvo. Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Mi znamo, ako bolje čitamo u Efežanima, u Kološanima 1.12 i 13, da je on nas učinio baštinicima svijeti koji su u svjetlosti, i da nas je on, pazi, otkupio od onog starog gospodara po svojoj krvi, po kojoj imamo otpuštenje grijeha, hvala ti, isto je 14. stih. I pazi, on nas je prenio, odakle, iz vlasti tame, iz tog kralja, u kraljevstvo sina ljubavi svoje. To je dakle kraljevstvo Isusa Krista, kraljevstvo ljubavi. I on je propovijedao evanđelje o kraljevstvu, u kojem je Krist ljubav kralj. I on ti daje upute ili zapovjede koje ti trebaš vršiti ili se s njima uskladiti, ako ćeš sebe kvalificirati ili promijeniti ili pripremiti da možeš prebivati u tom kraljevstvu gdje vladaju zakoni ljubave. Ti se s njima moraš ovdje uskladiti. I ako se ti s njima ovdje ne uskladiš, ti tamo ne možeš prebivati, jer ti je sva priroda, tvoje unutarnje biće usklađeno sa krivim zakonima, to je sa Bogu protivnim zakonima, i ti ćeš onda prebivati tamo gdje su oni koji su u Bogu protivnim zakonima. Pa evo par stihova čisto zbog dinamike. Najprije otkrivenje 14.6, to se tamo naziva vječno evanđelje. Ovo je vječno evanđelje, jer je iz vječnosti u vječnost. Bog je ljubav, i on nas je stvorio kao djecu ljubave, i pripremio nam je veličanstvenu sudbinu kao djeci Božoj, u koju moramo sami ući, a sve je pripremljeno da to i možemo, jer on nije mogao stvoriti savršena bića što su djeca Božja, jer bi onda bili uvjetovano savršeni. I to evanđelje, ili ta obavijest, ili to znanje, je vječno evanđelje. Zato što on od vječnosti želi postići taj cilj. Imamo Matej 4.23. Obilazio Isus svom Galilejom, naučavajući po njihovim sinagogama, propovijedajući evanđelje o kraljevstvu. Ne o križu. Križ je da bi stigli u kraljevstvo. Ne možemo dok nismo prošli kroz križ, jer smo onda okovani za Satana, opterećeni grijehom i zavezani. I u mraku i nesposobni. Ali on je gledao iza križa. Križ je mogućnost da stignemo do tamo. Koji ga primiše, Ivan 1.12, dade im snagu da postanu djeca Božja, i to je evanđelje o kraljevstvu. Postajanje djecom Božjom.
Matej 9.35. Obilazio Isus sve gradove i sela, učeći po njihovim sinagogama, propovjedajući evanđelje o kraljevstvu. Evanđelje o kraljevstvu. Matej 13.19. Svakomu koji sluša riječ o kraljevstvu, a sijač je izašao sijat riječ, a ovdje kaže riječ o kraljevstvu, Matej 13.19, i ne razumije, dolazi zli i mazne moj. Zli ne želi da vi razumijete riječ o kraljevstvu. Jedna od riječi o kraljevstvu vam je Ivan 18.36. Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. I ako je tvoje kraljevstvo od ovog svijeta, onda si ti od onih kojima je zli uzeo riječ što mu je posađeno u srce. I nema roda. Luka 4.43. A on im reče, i drugim gradovima treba da navješćujem evanđelje o kraljevstvu Božjemu, jer za to sam poslan. Jel tako? A on kaže, kao što otac posla mene, tako šaljem ja vas, Ivan 20.21, jel tako? I onda dodaje Ivan 17.18, u svijet. Znači, mi ne propovjedamo samo križ. Mi propovjedamo križ koji je nužnost da se postigne ono što propovjedamo. Mi propovjedamo dijete Božje. Mi propovjedamo cijeli njegov naum za stvoreno biće. Zbog kojega on sebe žrtvova na križu, da ga vrati nazad k sebi. I ne može nazad u kraljevstvo ako ne prođe kroz križ. Ali križ vam nije cjelovito evanđelje o kraljevstvu. To je dio. I zato ljudi koji misle da su shvatili evanđelje, ako se bave samo sa Isusovom žrtvom i spasenjem, oni nisu shvatili cijelo evanđelje. Jer evanđelje je spasenje i posvećenje. Evanđelje, izađeš na put spasenja i ako se držiš Isusa, propadneš nazad u duhovnu smrt. Zatim zareda obilazit gradom i selom, propovjedajući i navješćujući evanđelje o kraljevstvu Božjemu. Luka 8.1. Onda Djela 1.3. Njima se poslije svoje muke mnogim dokazima pokazao da je živ, 40 im se dana ukaziva i govorio o kraljevstvu Božjem. A mora biti da je tu i tamo rekao da njegovo kraljevstvo nije od ovog svijeta. Što vi mislite? A? Ja bih se usudio reći da je on to njima često govorio. A i u današnje vrijeme bi to trebalo često govoriti. Djelo 8.12. Ali kad povjerovaše Filipu koji navješćivaše evanđelje o kraljevstvu Božjem i o imenu Isusa Krista, bez Isusa Krista ne možeš stići tamo. Broj 1, bez da te oslobodi od Sotone, skine teret grijeha i dati svog duh, ne možeš. A onda isto tako ne možeš ni tako ako ne ideš zajedno s njime prema kraljevstvu Božjemu, jer bez njega ne možeš ništa. Znači, ne samo da ne možeš krenut, nego ne možeš ni hodat bez njega. Ivan 15.5. Prema tome, ovo je ovdje evanđelje o kraljevstvu. I sad mi imamo uputu. Imamo mi više uputa. Ali naš otac je ispunio svoje obećanje iz Ivana 14.26. On nas podsjeća na ono što je rekao kroz Isusa i onda nas podučava o tome dodatno i uvodi u svoju istinu. Da bi mi razumjeli razlog za uputu i uskladili se s njime, jer je to od iznimne važnosti za naš uspjeh kao ljudsko biće na zemlji. Uputu ne smiješ zaobići. Znači, kad ti vidiš moje kraljevstvo, evo, ja sad imam tu dvije sam objave izvadio, pa ćemo vidjeti kako će nas duh voditi, koliko ćemo s koje čitati. Objava 5.3.3.6 i 7.3.4.4. Jedna se zove Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, a druga se zove Vječna borba protiv svijeta. U svakom slučaju, znači, moj plan je da vi svi razumijete, ovi koji slušaju na YouTube-u, da kad staneš pred njega i on izgovori riječ, ti moraš potpuno sebe uskladi s tom riječ, ako će te on blagosloviti. Ne samo da bude slušatelj koji zavarava sebe, Jakovljeva 1.22-25,
Pa onda pročitaš ili čuješ, izađeš van i isti si ko što si bio mimo upute i ništa se nije promijenilo. I takvi su većina. Oni zavaravaju sami sebe. Ali mi moramo pomno proučavati savršeni Božji zakon koji donosi slobodu. Kao marljivi vršitelji, nekoljeni slušatelji, i tako smo blagoslovljeni u svemu što činimo, kaže Jakov. Kako? Pa da proučavamo marljivo i pomno savršeni božanski zakon koji donosi slobodu i da budemo vršitelji, da se uskladimo s tim zakonom kroz riječ koju je izgovorio. Pazi što kaže, da mi vidimo kako on tumači zemaljskoj djeci, što su njegova djeca u palom stanju, kako bi trebalo živjeti da se vrati nazad u očevu kuću i da ostvari svoj zemaljski zadatak, to jest da ga ne promaši. Jer nijako ga promašiš pa da ostaneš u neutrali, nego propadaš nazad. Stanje u kojoj propadneš nazad kad promašiš zemaljski život je stanje puno agonije, jer si lišen života koji ti ovdje bio dan, da ga ili životne snage, da je možeš iskoristiti da ideš u kraljevstvo. Pazi, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Pazi, prema tome, obraćajte jedino malo pažnje na zemaljski svijet. Koliko pažnje? Malo pažnje. To je uputa. Dopustite mu da utječe na vas jedino toliko koliko to u životu zahtijeva vaš zemaljski zadatak. Sundar Singh, a volimo Sundar Singha i njegove slike, je naš put kroz ovaj svijet u kraljevstvo nebesko usporedio sa putovanjem broda preko kanala do druge obale, od obale do obale. I on je rekao, vjernik ili brod treba biti u moru da bi došao do druge obale. Ali more ne smije biti u brodu ako će doći do druge obale. To je isto sa svijetom. Mi smo u svijetu, ali svijet ne smije biti u nama. Mi ga moramo koristiti za ostvariti duhovni cilj. I to znači sprijateljice sa nepravednim bogatstvom. Hvala ti, Isuse. Što to znači sprijateljica? To znači iskoristiti ga za duhovni cilj. To vam je u Luki 16.9. Poredba, znate, ovaj nije dobro upravljao, pa samo što nije dobio otkaz. Pa se išao snaći prije nego što dobio otkaz. E, kaže, sprijateljite se sa nepravednim bogatstvom. Što to znači? To znači da ga možeš iskoristiti za duhovnu svrhu. Je li tako? Jesmo mi prijatelji nepravednog bogatstva kad kupimo tonere za isprintat knjižice svima da 200, sasvim izvjesno. Meni je ona lova koju potrošim za toner najbolji prijatelj u tom trenutku. A mogla bi biti vama. Dobro, znači uputa je, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, da se svi ljudi na zemlji, ovdje kršćane, tako okrenu prema očevoj kući da budu svjesni da su hodočasnici samo na protoputovanju 1 Petra 1.17 ili došljaci putnici 1 Petra 2.11 i da sve što je u svijetu, u svjesnosti da je svijet pod utjecajem zlog, da su svi ljudi u svijetu koji nisu vjernici pod utjecajem zlog 1 Ivanova 5.19 neprijatelj. I da sve mora biti tako uređeno da ih vodi ka duhovnom cilju, a to je promjena njihove pale prirode u onu izvornu božansku, što je preobrazba u božansku ljubav, s čim ćemo se baviti po putu. Čemu je smrt, zašto je smrtonosna ljubav prema svijetu, što je jedna od paklenih ljubavi? I za koje stoji ljubav prema sebi, što je prava paklena ljubav? I stoga, on kaže, s tim ćemo se baviti, to je jedna od uputa, ne možete služiti dvojici gospodara, to je Matej 6.24, ne možete, to znači ni ne pokušavajte. To znači da mi samo jednome služimo, zašto smo se obavezali pod križem kad smo ga zazvali gospodare, Krista, i da sve drugo mora tome služiti. I da sve što nas odlači od toga je djelovanje protivnika koji nas želi skrenuti s tog jedinog puta. Znači, sve na zemlji mora biti stalno usmjereno k našem odredištu, a to je kraljevstvo Božje ili kraljevstvo očeve ljubavi u našim srcima, jer po ljubavi on koji je ljubav prebiva u nama i mi u njemu i onda je kraljevstvo u nama i mi u kraljevstvu. Sve mora gledati u tom pravcu. I ako mi ljubujemo sa svijetom, mi se promećemo u neprijatelje Božje.
Jakovljeva 4.4 i postajemo preljubnici. Znači, mi ne smijemo ni malo biti vezani za ništa svjetovno i tjelesno. Sve moramo produhoviti, to znači upokoriti i usmjeriti i iskoristiti u duhovnu svrhu. I to je istinsko tumačenje te upute i s tim se trebate uskladiti. Koji god da su vam izgovori u glave, to vam je sve djelovanje zlog. Obmanuti ste. Koji god da izgovor, nema izgovora. A da ne govorim da ako vam je teško pa mislite da morate još više ići u svijet, da je to tek znak da ste obmanuti jer ste van ove upute s kojom ćemo se baviti sad kasnije po putu. A to je tražite prije svega kraljevstvo Božje, prije svega, i njegovu pravednost i sve ostalo će vam se nadodati. To je važna uputa, isto je o kraljevstvu, Matej 6.33. Znači, kad on kaže moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, hoće ti reći, ako i tvoje kraljevstvo nije od ovog svijeta, da si obmanut, da si na krivom putu, da te Satana veže, da nećeš duhovno napredovati, zbog čega živiš na zemlji, samo zbog toga. Ali neprestano stremite za mojim kraljevstvom koje se može pronaći on kraj ili ti ga iza materijalnog svijeta. Moje kraljevstvo je kraljevstvo koje traje zauvijek, dok zemaljski život iščezava sa smrću vašeg tijela, ali vi možete posjedovati moje kraljevstvo već na zemlji ako se okrenete od zadovoljstava i potrošne robe svijeta i podignete vaše misli do mene. Ima važna uputa iz Kolosana 3.1.2. To je bitna uputa, to je za nove kršćane. Evo, tu ima i naslov Košarića, novi život u Kristu. Pa ako ti nemaš novi život u Kristu, onda imaš stari život u Satone. Govorio ti da si kršćanin koliko god hoćeš. Pazi uputa. 3.1 do 17 su bitne upute za kršćane. To jest možemo cijelo ovo treće poglavlje, ali mi pročitamo samo prve dvije. Ako dakle uskrsnuste s Kristom, tražite ono što je gore, gdje Krist sjedi s desne strane Bogu. Pazi sad, težite, tražite, težite za onim što je gore, a ne za onim što je na zemlji. Stoga ako ti ne težiš za onim što je gore i sve na zemlji ne služi toj težnji, ti si obmanut, na krivom si putu, ideš širokom stazom koja vodi u propast, jer ćeš izgubiti život kojega si malo stekao, imaš ga priliku povećati na zemlji ako surađuješ s Kristom, s njegovim duhom kao vršitelj riječi. Bio ti vjernik ili nevjernik, svejedno. Svejedno. S tim da ako si vjernik, te Satana ima posebno na piku. Pa ide uokolo, gleda koga da prožde, da skrene s tog puta, 1 Petra 5.8. Znači, ako ti ne težiš za onim što je gore, ne u nedjelju na službi. Dobro je ići na službu, to je ok, okupljati se, čuti riječ, ali to vam neće ništa koristiti. Vjernici su u međuvremenu vjernici ili ne, a ne na službi. Nikakve koristi od toga ako niste vršitelji riječi. Ni pjesmice, ni okupljanja, ni molitve, ništa vam neće koristiti. Samo krotko primanje riječi Božje u vašu dušu može vaše duše spasiti od nas samih, da budemo svi skupa u istom loncu, od prisutnih zloća i nečistoća po Jakovljevo 1.21. I sve što se protivi duhu koji u riječi su te zloće i nečistoće. I on ti daje priliku u svakodnevnom životu, u okolnostima, vođenima božanskom providnošću, da ti imaš to priliku sagledat na svjetlu riječi, sudit sebe na svjetlu riječi, osudit se i onda se promijeniti. I ako on kaže da tražiš prije svega kraljevstvo Božje, a ti ga ne tražiš, krivo si se sudio. A ako te nije briga za to, to je znak da si zaslijepljen od gospodara ovog svijeta i da si na putu propasti. Drugim Korinčanima 4.3.4 i Matej 7.13.14. Dakle, uputa jest da težiš za ono što, za onim što je gore, a ne za onim što je dolje na zemlji. I ako ti to ne radiš, u tebi ne djeluje Duh Sveti Boži, nego krivi duh. A krivi duh će te odvesti na krivo mjesto.
Pa imamo i Filipljane, pazi. Gdje su Filipljane? Čitat ćemo Filipljane 3.19 i 20. Da vidite još jednu važnu stavku, pazi. Njima je znači ja želim naglasiti da nije svejedno ako ljudsko biće na zemlji živi svrhovito ili nesvrhovito, a kršćanin znači u skladu sa riječju ili ti ga da bude vršitelj riječi. Jer ako kršćanin nije vršitelj riječi, onda je idolopoklonik. A ako ne sluša Božju riječ i njegovu pamet, onda sluša svoju pamet i onda ga vodi sotonska volja kroz tu neistinu krivim putem koji ne vodi do cilja, a to je u propast. Ovo vam je nauk Svetog pisma, što god se vama činilo, kako god vam se svidilo. I ako vam kažu bit će dobro, neće biti dobro. Biće točno kako piše, ili ideš uskom stazom koja vodi u život, ili ideš širokom stazom koja vodi u propast. Ili težiš za onim što je gore pa tamo stigneš, ili težiš za onim što je dolje pa tamo stigneš. Nema kompromisa između Krista i Belijara, svjetla i tame, hrama Božeg i hrama idolopokloničkog, istine i pravednosti, pravednosti i nepravednosti. Nema. I ako se ti ne odvojiš, onda ćeš ostati priljubljen, zavezan i štetovat ćeš. Drugim Korinčanima 6.14-16. Jer on kaže, odvojite se od njih i ništa nečisto ne dotičite, onda ćete mi biti sinovi kćeri, govori Gospod Bog svemogući, jel' tako? Iz čega ja zaključujem, ako se ne odvojiš, onda nećeš. Jer onda ne vršiš njegovu volju, nego volju onog drugog. Ivan 8.44, a to je đavo. Jel' tako ili nije tako? Ovo je nauk Svetog pisma, samo mi imamo dodatne upute, da vam jasno koliko je to bitno u svakodnevnom danu. Ovo me moraš cijelo vrijeme misliti. Nema veze li kuhaš, pereš, spremaš, peglaš, radiš u firmi. Ovo me misliš cijelo vrijeme. Sve treba gledat u to. Nije stvar u tome gdje si, nego gdje ideš. Nije stvar u kojoj se situaciji nalaziš, nego što misliš i što hoćeš u toj situaciji. Svejedno. Ali tako li nije tako? Pazi, njima, pazi, ajmo 18. stih još. Znači, mnogi o kojima sam vam mnogo puta govorio, a sad i plaćući, evo, Pavle, plaće očev duh kroz Pavla, jer ovo je on pisao kroz njega, plaće, zašto? Jer žive kao neprijatelji Kristova križa. Koji su to? Njima je svršetak propast. Bog im je trbuh, a slava u njihovoj sramote. Misle samo na ovo zemaljsko. A naša domovina, 20. stih, je na nebesima. Prema tome, mi trebamo misliti o našoj domovini. Razumijete? Jer ovi koji misle samo na zemaljsko, svršetak im je propast, Bog im je trbuh, oni su obmanuti. Je li vi znate kojega tako? A? Još nije ni pojao što ćemo jest za večeru. A čovjek ne živi, misle na duhovni život samo kruhom, nego svaku riječ koja izlazi iz Božjih usta. Hvala ti, Isuse, amen. Matej 4.4. Dakle, kad on kaže, a kaže, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, to znači da moramo urediti naš život u potpunosti tako da pristignemo u kraljevstvo Božje, ili, praktično, da sebe promijenimo naše volje što se tiče razumijevanja, da možemo ući u to kraljevstvo, inače ne možemo, jer se ljubav ne nameće i ne razbija. I ako mi sebe ne promijenimo u ljubav, ljubav ne može biti u nama i mi ne možemo biti u kraljevstvu ljubavi, jer ljubav ne vlada nad nama, a Bog je ljubav i On je kralj koji je vidljiv do duše u Kristu Isusu, ali bez obzira On jest ljubav i On je kralj, svemogući Bog. Dobro. Ajmo preskočiti, nećemo sve čitati. Ista objava 5.3.3.6. Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Zemlja je dolina patnje i iskušavanja. Ona je mjesto gdje su nesavršena ljudska bića naumljena ili namjeravana postati savršena. Znači nisu, ali je namjera da postanu. I tako su stvari uređene da ona to da i može postati. Unatoč tome, zemlja nije trajno prebivalište. Ona je samo stadij u razvoju. Kako smo ovdje pročitali? Ako gledate na svoje moja namjera da mi počnemo gledati na naš zemaljski život kako on gleda.
I onda ćemo shvatiti koliko je značajan zemaljski život i nećemo se olako odnositi prema prilikama koje nam on pruža u danu da ostvarimo cilj. I nećemo se prema uputi odnositi olako, nego će nam biti od života bitna i mislit ćemo o njoj noću i danju. Nećemo skrenuti ni lijevo i desno i onda ćemo uspjeti u svakom našem poduhvatu po Jošu 1.8, što je knjiga osvajanja obećane zemlje u nama. Razumijete? Ona je samo stadiju razvoju koji je iznimno kratkog trajanja, poredbeno sa vječnošću, i samo ljudsko biće, njegov zemaljski materijalni pokrov, znači tijelo, je prolazan. On jedino služi duši koja treba postići viši razvoj. Što to znači? To znači da je nesavršena. Samo pogledaj Krista koji je došao pokazati kakvi trebamo biti, pa ćeš vidjeti jesi li savršen. I njegov primjer je primjer, jer mi to možemo i trebamo postati, i u to gledaju upute, i zato je rekao slijedite me. Zamisli njega, kaže slijedite me, a ne možemo ga slijediti. Ne bi li bio nepravedan? On jedino služi duši koja treba postići viši razvoj kao privremeno prebivalište. Jedino onda će duša ući u duhovno kraljevstvo koje je vječno, ali koji dalje, duhovno kraljevstvo, može biti oblast mojeg protivnika ako duša na zemlji nije ostvarila duhovni napredak i time će ući u kraljevstvo tame. Ući u kraljevstvo tame, kažu očevici, nije nešto za preporučiti. I to zna trajati vječnostima, ne za uvijek, ali to zna trajati jako dugo vrijeme. I mi si sami pripremamo stanište u kraljevstvu tame ili u kraljevstvu svjetla u ovisnosti o našem ponašanju na zemlji, ili ti ga jesmo li se uskladili sa zakonom reda ili s istinama vjere, ovdje moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, ili nismo. To vam je toliko bitno, to vam je kao život i smrt. Znate da je Mojsije stao pred Izrael, dao im sve zapovjedi, rekao biraj, danas stavljam pred vas život i smrt, biraj život. Kad ti staneš pred uputu, on ti kaže biraj, znači možeš birat, nema pres, biraj život. I ako odabereš ovaj svijet, ode ti u tamu, odakle si došao. Hvala ti Isuse. Ipak vi trebate stremiti za mojim kraljevstvom, duhovnim kraljevstvom u kojem sam ja kralj i vladar, gdje jedino svjetlo i sreća postoje, gdje ja osobno dajem kako bi pružio užitak svima koji su ušli u moje kraljevstvo. Pazi, evo sad ponavlja uputu. Znači uputa znači sljedeće: prema tome obraćajte samo malo pažnje na zemaljski svijet. To znači na zadovoljstva, materijalna vlasništva, potrošnu robu, užitke. Shvatite da su to sve mamljenja zmije da vas odvuče od vašeg stvarnog zadatka kojega nećete ostvariti ako se potpuno ne uskladite s uputama i idete jedinom stazom koja vodi nazad u očevu kuću, a to je staza Isusa Krista. Pa vidi kako je on živio. I to je kršćanstvo. Sve drugo je farsa, obmana, ljuska bez jezgre. Kršćanstvo je samo slijediti Isusa, jer drugi ga nisu dostojni, po Mateju 10.38. Ako želiš zadržati ovaj svjetovni život, ako želiš dva gospodara služiti, izgubit ćeš istinski život, po 39. stihu. A život bez života je stanje agonije u paklo, pri čemu agonija služi da aktivira to biće da se pokrene u pravom pravcu, ali zašto težim putem ići i puno patiti? Pa idemo sad dodatno, imam obje, ima i više, ali evo ja sam odabrao dvije dok smo na ovoj temi. Mi ćemo naravno cijelo vrijeme graditi sliku i cijelo vrijeme upirati u jednu najvažniju stvar koju ovdje mislim na u ovom nizu predavanja naglasiti, a to je da naš zemaljski život ima svoju svrhu, Bogom određenu svrhu, ne ljudski smišljenu, i time da ima svoj cilj koji je uzvišen, i time da mi trebamo sebe dok smo na zemlji kao prava razumna bića uskladiti s time. Zamislite čovjeka koji je, ovo Hagin daje sliku, meni se sviđa, išao u samoposlugu, išao je kupiti nešto, i evo njega s kolicima između svih onih redova i ništa ne stavlja u kolica, i nakon 2-3 dana
2-3 sata ga snime s kamerom, snime ga na ekranu, vide da se vrti bez veze. Malo mi je čudan, pitao ga, dobro, što hoćete kupiti? Pa evo, ja sam došao kupiti nešto. I dobro, oni ga sad pusti, on se i dalje još par sati vrti, ništa ne. Jer nije znao uopće, ne znam zašto je došao samoposluga. On se došao i vrti se tamo i traži nešto. I zatvorila samoposluga i njega izbacili van i ništa nije odnio doma. Jer nije znao pošto je došao. E, to je život ljudi na zemlji. Njima svijet ljuca, oni gledaju koliko puno tu ima onih svih boja i kak je ambalaža, dobra, ali oni su došli kupiti nešto. I time su išli doma sa ništa. Vječna borba protiv svijeta. Znači, ovdje je htio reći samo što se nastojanja tiče, a sad ide više u detalje. Ako žudite za zadovoljstvima ovog svijeta, evo, ja vama moram reći, od kad sam ja krenuo, ne mislim mislio kako ću krenuo, nego krenuo za Isusom Kristom, jedinom stazom koja vodi nazad u očevu kuću ili u istinski život, ja sam svoj život potpuno promijenio. I stvari koje su mi prije bile bitne, to je onaj čuveni dio Pavla iz Filipena 3:7 pa do 14, gdje on govori kako je prije bio u židovstvu, ali to važi i za svjetovni život. I onda što god me prije bilo dobitak, sad smatra gubitkom, čak smećem smatra. Zašto? Da dobije ono najvažnije, a to je Krist. I zato on zna samo jedno, premda još nije pristigao, još nije savršen. Ja ono što je iza mene ostavljam, za nešto naprijed prezam, a ja odo jarme s ciljom svojom, ja hitam cilj. Tak sam i ja. Dakle, ja kad sam ovo shvatio, a shvatio sam, ja sam život uredio sukladno. I kad sam shvatio da su tjelesna zadovoljstva protivna, to jest da su smrtonosna za dušu, ja sam tako i uredio svoj život. A tako bi i vi trebali, jer su upute za sve nas koji živimo na zemlji. Pazi, Rimljanim 8:13. Jer ako živite po tijelu, umrijećete. Ovo vam je Rimljanima novi život u Kristu, 8. poglavlje. Vjernicima, ako živite po tijelu, to znači vođeni zadovoljstvima, jurite za zadovoljstvima, to vam je motiv u danu, umrijećete ili nećete ostvariti istinski život. Jer kad kaže moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, ne misli samo na materiju, nego i na tijelo, jer tijelo je u ovom svijetu. To znači da moramo raspet tijelo. Galačanima 5:24, prije toga lista 9 darova duha, plodova duha, pardon, završava sa 9, a to je uzdržljivost u svim stvarima ili kontrola nad vlastitim tijelom. I onda kaže jer, nadovezuje se na 9 plod, jer koji su Kristovi, oni su raspeli svoje tijelo sa požudama i strastima. I odmah iza upute iz Kološana 3:1-2, a uputa je broj 5, stih 5, on kaže umrtvite vaše tjelesne udove u kojima su nečistoća, bludnost. Znači, mi moramo umrtviti ili neutralizirati ono što se protivi našem duhovnom stremljenju, a to su zadovoljstva tijela i mamljenja svijeta, prije svega potrošnje robe, vlasništva, uživance. To je smrtonosno za dušu. Pazi uputa. Jer ako živite po tijelu, umrijećete. Ako li duhom mrtvite tjelesna djela, živjet ćete. Jer sinovi su Božji okrećen raspored, da bi shvatila ovo evanđelje o kraljestvu je sinovi Božji. Ili djeca Božji, to vam je evanđelje o kraljestvu. To vam je konačni cilj stvaranja. Pazi, jer sinovi su Božji koji se vladaju po duhu, a ne po tijelu. Drugi nisu. Prema tome, kad on kaže moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, mi moramo donijeti čvrstu odluku da ćemo nadvladati svijet i raspeti tijelo i sva svoja nastoj, bez obzira na obaveze i obiteljske okolnosti, usmjeri da stignemo u to kraljevstvo. I zato je on izgovorio tu uputu, a bavit ćemo se mi s njom i nadalje, jer ćemo nadodavati. Tražite prije svega kraljevstvo Božje i njegovu pravednost i sve drugo će vam se nadodati. Matej 6:33. Ili, jer je biće koje je palo protivno božanskoj ljubavi, time mu je uputa napor, onda će mu ulagati napor kad kaže kraljestvo Božje se osvaja na silu, ili ne ide baš tako lako da on uspostavi vladavinu sve ljubavi u nama, a mi smo protivne toj ljubavi. Hvala ti Isuse. Pazi, Galačanima 5:16, pa ćemo čitati i 17. A velim, u duhu živite
i nećete izvršavati tjelesnih želja, jer tijelo se svojim željama suprotstavlja duhu, a duh tijelo, a to se protivi jedno drugome, tako da ne činite ono što hoćete. Znači, ono tjelesno što nas vuče dole je ono što nas odvaja od našeg stremljenja prema kraljestvu, i mi moramo shvatiti da je to djelovanje zlog i tako se i ponašati. Stalno, ne samo jednomjesečno. To nam mora biti način života. E onda živimo isto. I to važi za sve. Za sve. Za sve je isti cilj. Svi su pozvani da budu djeca Božja, istinska djeca Božja, i On sve vodi tamo. I ove odore i laike. Svi imaju isto odredište. I ako žudite za zadovoljstvima ovog svijeta, samo se prisjetite da ćete vlastitom krivnjom izgubiti duhovna zadovoljstva, budući ne možete posjedovati oboje u isto vrijeme, duhovno i zemaljsko kraljestvo. Pazi, jer moje kraljestvo nije od ovog svijeta. Znači, oni koji misle oba dvoje u isto vrijeme posjedovati, oni će izgubiti ovo kraljestvo, jer ne možeš služiti dva gospodara, a njegovo kraljestvo nije od ovog svijeta. Svrha njegove upute za palo biće koje po inerciji ide nazad u materiju jer ga vuče, jer je i sam bio donedavno dio materije i dalje je u materiji što je tijelo, jest da ga izvuče iz toga i pogura i da mu snagu da stremi ka ovom drugom kraljestvu. I zato se on dodatno objavljuje da mi ne budemo u nesvijesti po tom pitanju. Da uredimo život sukladno tome. Evo, ja jesam. Zadovoljstva ponuđena vam od strane, recimo izjave tipa ja nisam svetac, to su vam znači samo dokaze da je čovjek obmanut od strane Sotone, zavezani na putu propasti. Nemojte se opuštati što se tiče toga. Nema kompromisa. Ili si na pravom putu, ili si na krivom putu. Jel' tako? Jel' Isus rekao da su tri puta? Pravi, krivi i neutralni. A? Ne, rekao je dva su puta. Jer je rekao tri su gospodara. Ne, nema nesvrstanih. Ima samo svrstani. I oni koji su nesvjesno svrstani, ali isto su svrstani. Jer ako on nije svjestan, on je zaslijepljen, pa mu dođe isto na pute, on samo ne zna da je na putu propasti, ali isto na putu propasti. Zadovoljstva ponuđena vam od strane zemaljskog svijeta će uvijek jedino zadovoljiti tijelo, ali ne dušu, koja potrebuje nešto drugačije kako bi postigla blaženstvo. Znači, mi nismo tijelo, mi smo duša u tijelu, a duša je cjelovito biće. I mi se moramo prije svega baviti dušom i njezinim zemaljskim zadatkom. Zato kaže tražite prije svega kraljestvo Božje. Jer tražimo prije svega kraljestvo Božje kad radimo na vlastitoj duši da može ući u kraljestvo Božje. Koja ne može, znači duša, biti zavarana sa zemaljskim. Jeste vi primijetili, ja jesam na svom primjeru, da ljudi koji se odaju svijetu, svjetovnim zadovoljstvima, ne mogu namiriti temeljnu potrebu duše, nego su sve nesretni. Ovi mudri negdje po putu padnu na nos, pa onda shvate da su na krivom putu. Inače totalno propadnu i onda on njima uzme tijelo da ne nastave skroz propadat, pa ih stavi u duhovnu sferu, da eventualno napreduje u lakšim uvjetima, ali bez mogućnosti postignuća najvišeg stupnja savršenstva, što je moguće samo na zemlji. Jeste vi primijetili da vas ne hrani ono materijalno? Recimo, žene krpice, ili ste primijetili da vas to ne nahrani baš previše? Možda minuticu koju? A? Najviše ste nahranjeni dok mislite da će vas nahraniti. Jer ispunjenje donosi razočarenje. Ste primijetili? E, vi, što vam je znak da ste na krivom putu? A probaj tu krpicu dati nekome, pa čikak će se nahraniti. Tako bi napravio prijatelja od nepravednog bogatstva. I prema tome uvijek se pobrinete da vaša žudnja neće izmaći kontroli i prigušiti duševnu žudnju.
Uvijek se pobrinite da vas zemaljska zadovoljstva neće zaustaviti od duhovnog stremljenja, da su ona, tako reći, njima protivna. To smo sad pročitali, tako? Rimljanima 8.13 i Galačanima 5.15 i 16 smo pročitali da onaj koji žudi za tjelesnim gubi ovo duhovno, jer je žudnja za tijelom ili žudnja tijela smrt za ovo duševno. Ne mogu se pomiriti. Jedno se mora upokoriti, raspeti i umrtviti. To su glagoli koje Pavle koristi. Umrtvite, to znači usmrtite, Kološanima 3.5, vaše tjelesne udove. Ja, koji su Kristovi, su raspeli svoje tijelo, Galačanima 5.24 i 1. Korinčanima 9.24, ja krotim moje tijelo. To su sve aktivni glagole koji uključuju vidni napor. Prema tome se iz tog može zaključiti da se mi u tom slučaju suočavamo sa aktivnim protivnikom i se ne da lako. Znači, kad on kaže moje kraljevstvo od ovog, nije od ovog svijeta, uputa dodatno daje razjašnjenje, to znači da se mi moramo pobrinuti da nas zemaljska zadovoljstva neće zaustaviti od duhovnog strijeljenja. To znači uputa. Jer su ona protivna duhovno strijeljenja. I da se duhovno stremljenje čovjeka umanjuje do istog opsega kako on pokušava osigurati za sebe, to jest njegovo tijelo, fizička zadovoljstva. I uvijek zapamtite, evo viš, on hoće da mi uvijek zapamtimo. Što to znači uvijek zapamtiti? Imaš stalno na pameti. Što znači imaš stalno na pameti? To znači bude usmjeren tako. To ne znači da ćeš ti stalno imati to na pameti, nego da ćeš urediti život s tim u sada. I uvijek zapamtite da moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. To znači nije ni od tijela. Posljedično tome, što god uživate ili smatrate poželjnim, a što i dalje pripada ovom svijetu, će uvijek predstavljati malu prepreku na stazi uspona u duhovno kraljevstvo. Vama nije sve zanijekano od strane mene, to jedino ne bi trebalo uključivati opasnost da zastranite sa staze k meni. Znači, on ne želi da smo mi u oskudice, da ništa nemamo, da gladujemo, da smo goli i bose, ali on ne želi da smo vezani za to i da nam to bude smetnja u našem stremljenju za duhovnom vrijednošću ili ti ga za duhovnim napretkom. To je njegova uputa. U to gleda. I mi se usklađujemo s tom uputom kad naš život uredimo sukladno. Što ne možemo ako nismo svjesni za razloga za naš zemaljski život. Ne možemo. Ovo nam zvuči... Nema razloga. Zašto bi ja sad ovo primijenio? Čemu? Pa meni je dobro i ovako. Je li tako? Ako te baš ništa konkretno ne boli i ono, relativno si u toplom, imaš to za pojest. Ali u tom slučaju, ako ne stremiš duhovno, tvoj život je promašaj. I štetovaćeš nakon što ostaviš svoje tijelo i uđeš u nebesko kraljevstvo ili u duhovno kraljevstvo i uđeš u istinu. Štetovaćeš. Znači, mi na zemlji, mi ne smijemo biti u neutralu kao lero. Mi moramo aktivno stremiti. Jer on kaže tražite, on ne kaže stojite na mjestu. Tražite prije svega. Tražite prije svega, ali tako kaže. I kaže kraljevstvo se Božje osvaja. Tražite, osvaja. Sve dok ovaj rizik ne postoji, vi također možete dati vašem tijelu ono što potrebuje. I na vama je uspostaviti da li i do kojeg opsega ćete vi biti spriječeni od vašeg kontakta sa mnom, od vašeg iskrenog stremljenja za moje kraljevstvo i njegovu pravednost. To se naravno nadovezuje jedna uputa na drugu, tako ćemo i mi nadovezati. Znači, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta i sad mi u ovom svijetu, pod utjecajem svijeta i gospodara ovog svijeta, mi moramo staviti ono što je važno na prvo mjesto i za tim stremiti prije svega. Kad kaže prije svega, to znači da je sve drugo tome podređeno. I to mora ostati sve dane našeg života, ako ćemo živjeti svrhovito u skladu sa njegovim planom za nas. Sve dane. Ovo vam je kršćanstvo, znate. Kršćanstvo vam nije pripadnost nekoj crkve.
obredi, ceremonije, rituale, pjesmice. Kršćanstvo vam je slijediti Isusa, jer taj put jedini vodi do cilja. Razumijete? Drugo nije kršćanstvo. Obmana, farsa, već prema situaciji. Kršćanstvo vam je samo slijediti Isusa. Sa Isusom u srcu, sa Isusom pored sebe, sa Isusom ispred sebe i s Isusom na kraju puta. To vam je kršćanstvo. Što god vi mislili i čuli do sada. I bolje vam se što prije reprogramirati, uskladiti život s time da ne promašite zemaljski život. Razumijete? Kršćanstvo nije druženje. Mi se družimo radi služenja, da bi jedni drugima pomogli na putu. Jer ja vidim da kod mnogih isto tako je druženje postane smisao kršćanstva. No nije. I ako onda dopustite da vas prilika mimoiđe putem koje bi vi mogli biti sposobni osigurati za vašu dušu duhovno zasićenje, samo kako bi zadovoljili vaše tijelo, onda će to biti nepravda spram vaše duše. Ovo je kriva riječ. Znači, ako onda dopusti da vas prilika mimoiđe putem koje bi vi mogli biti sposobni osigurat za vašu dušu duhovno zasićenje. Znači, on nam daje prilike stalno da mi, ako pravilno reagiramo u skladu sa njegovom uputom ili riječju, možemo dušu nahraniti ili da napredujemo. Onda ste vi samo zadovoljili vaše tijelo i onda je to nepravda spram vaše duše. Ona ostane gladovat, koja je jednako izgladnjela i u potrebi je za snaženje. A ono stalno daje prilike. Jedna od tih prilika su potrebiti ljude. I onda mi trebamo reagirati u ljubavi prema bližnjemu. I onda ta ljubav hrani, snaži, ispunjava našu dušu i mijenja nas u njegovu sliku zbog čega smo na zemlji. I ako mi zbog zadovoljstva, zbog materijalnog, zbog bilo kojeg drugog razloga osim ljubavi zanemarimo tu priliku, mi stavljamo ljubav prema svijetu i prema sebi, što su paklene ljubave, ispred ljubavi prema Kristu i prema bližnjemu, i štetujemo. I pri tome ne gledamo onaj vječni cilj ili nebesko kraljevstvo, nego vremeni, i onda smo van upute, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Mi moramo žrtvati svijet za duhovno kraljevstvo, to hoće reći. Znači, mi moramo biti spremni žrtvati sve da postignemo cilj. A onda živimo srhovito. Jer tu smo privremeno, tamo smo vječno. Duhovni stremitelj neće nikad odložiti duhovno kraljevstvo ili njegovu dušu. On će uvijek postaviti na prednji dio. On si ne može pomoći nego najprije uzeti u obzir njegovu dušu. I neće obraćati previše pažnje na njegovo tijelo sve dok se nije najprije pobrinuo za njegovu dušu. I što god će onda dat tijelo je ispravno pred mojim očima. Znači, nakon svega. Znači, najprije duša, pa onda tijelo. Jer on je najprije uzeo obzir moje kraljevstvo i moju volju, prije nego uzeo obzir njegovo zemaljsko postojanje. I ovo je ispravno i također u skladu s mojom voljom. Ovo je sad ono najbliža dodatna uputa upute. Znači, uputa je kao moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, ali ovo je baš konkretno bitna odmah pored uputa. Pazi. Znači, on je najprije uzeo obzir moje kraljevstvo i moju volju prije nego je uzeo obzir njegovo zemaljsko postojanje. I ovo je ispravno i također u skladu s novom voljom. Evi, što moramo napraviti? Ne jedan dan, nego kao odluka za život. Jer smo mi na zemlji, na putu u kraljevstvo, cijeli život. Prema tome, ne može biti odluka samo državnim praznicima. Mi smo cijelo vrijeme u ovom svijetu i na putu u nebesko kraljevstvo. Ili ne? Zato nas Petar naziva hodočasnicima. Neki su shvatili hodočasnici da idu okolo po kafićima i sve časte, ali to vam nije, to me krivo shvaćeno. Razumijem?
Jer ja sam vam postavio ovaj svijet, budući u njemu možete potpuno sazrijeti. To znači pročistit se od svega što je njemu protivno. I vaša će duša doista sazrijeti u potpunosti ako vi uvijek imate moju volju na pameti i živite na zemlji sukladno. Kaže u Efežanima 5.17, ne budete ludi nego mudri i spoznajte koja je volja Gospodnja. Evo ti je. Teži za onim što je gore. Stremi za onim što je gore. Jer ako to ne radiš, pismo te naziva kako? Da nisi mudar. Jel' tako? I uvijek će biti moja volja. Vi trebate podići vaše oči spram mene. Evo sad ti govorim. To su ti Kolosani 1:3, 1 i 2. Vi trebate podići vaše oči spram mene da stremi. Neki misle da je podići oči spram njega, stajati ispred kipa ili ispred slike i tako gledati. I onda kad izađeš iz sobe po starom, ja vam ne govorim na pamet, znam ih osobno. Znači u riječi Božoj sve što se zapiše ima duhovnu pozadinu, pa prema tome i pokreti tijela i glagoli koji se odnose na to. Razumijete? Znači podizanje je stremljenje prema duhovnom. To je duhovno značenje glagola podigne se ili ustat. Ili čovjek koji spava, on je u stanju mraka, odnosno onoga koji je budan i na svjetle. Zato kaže, ustani ti koji spavaš i zasvjetit će, probudi se ti koji spavaš, ustani iz mrtvih i zasvjetit će ti Krist. Tako isto je ovdje. Znači, kad ti kažeš, podigne, nema ništa od dizanja. Ti se trebaš odvojiti od materije, stremiti ka duhovnom cilju, to je jedino podizanje. Razumijete? Pri čemu ne moraš se uopće podiza pogled. Jer on je isto gore koliko i dole. Isto je lijevo koliko je desno, isto unutra koliko i van. Pa prema tome, ako ćeš ga negdje uhvatiti, mora bi stalno gledat, vrtit glavom dok ti se ne zavrti u glave. Nema potrebe. I uvijek će biti moja volja. Vi trebate podići vaše oči spram mene, da stremite spram mene, da vi tražite povezano sa mnom, da ste prema tome držani zarobljenima od strane duhovnog kraljevstva, da vas to zahvati i ne zakopavate sebe iznova. To znači jedva ste se digli iz materije. Tamo je rekao, vječnostima si putova kroz materiju. To nije malo vremena. Iz materije u materiju poradi zemaljskog svijeta koji je vaša smrt. Smrt za što? Pa za dušu. Što to znači? To znači da duša koja ostane u ljubavi prema svijetu nema istinskog života u sebi, jer ljubav je život. I ljubav se ne može nametnuti. Ako se si karakter formira tako da si u ljubavi prema svijetu, što je paklena ljubav iz ljubavi prema sebe, ti umireš u stanju duhovne smrti i život te ne može prožet. I sam si se stvorio to stanje, ono se naziva pakao. Mislim, ja hoću reći da je ovo ozbiljna stvar. Kao nije, pa joj sad, pa mogu ili ne mogu, svejedno. Niš me ne boli. Meko mi je doma kad se legnem. Neće ti još dugo biti meko. Ako ne stremeš za istinskom vrijednošću, za duhovnim blagom. Jer nije uputa Matej 6.19-21 da skupljamo duhovno blago. A? Je li tako? To je opet aktivan glagol, skupljajte. Znači, mi na zemlji trebamo skupljati duhovno blago, jer točno onoliko koliko skupimo, nas čeka tamo. I onda je stremljenje za tim blagom, stremljenje za duhovnim vrijednostima, rad na vlastitoj duši i ispunjenje našeg zemaljskog zadatka. Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Također treba shvatiti na način da mi moramo zemaljski život provesti u potpunoj svjesnosti
da smo ovdje samo u prolazu, da je ovaj svijet koji je oko nas vlasništvo protivnika, da mi ovdje ne smijemo biti opušteni jer on ide okolo korišći lav gleda koga da proždre, da mi imamo aktivne protivnike koji nas nastoje spriječiti u tome, da moramo biti budni, da moramo stvarno svjesno staviti Isusa ispred nas kao primjer života i onda uložiti napor, a on će nam dati snagu za to da i hodamo tim putem. Znači cijeli paket. Mi moramo urediti naš život u skladu s time. Da ovo nije naša domovina, da je naša domovina na nebesima. I odo ja doma. Mene pitao koji mi se grad najviše sviđa. Nijedan. Isti su mi svi. Razumijete? Svi su mi isti. I ako ste prevučene od strane velikih zemaljskih kušnji, onda uvijek budite na oprezu da ne proigrate vašom krivnjom bogatstva vaše duše. Da vi dobrovoljno napustite ono što je vaša duša već zaposjednula i već te osvojila. Da vi zanemarite njezinu žudnju i ostavite ju da trpi nedaću poradi zemaljskih vlasništava ili zemaljskih zadovoljstava. To su znači dvije velike prijetnje od strane svijeta. I zato kaže, moje kraljevstvo, možemo ovako to reći, moje kraljevstvo, ili ja ne mogu vladati u vama, ako u vama vlada žudnja za zemaljskim vlasništvom i za zadovoljstvima. To su protivne žudnje. Znači, praktično gledano ko da kaže, zemaljska vlasništva i zemaljska zadovoljstva su vam protivna duhovnom stremljenju, ona moraju biti smještena na mjesto koje mi je određeno, a to je da služe svrsi ili da ih totalno maknete. E onda stremimo na pravi način k cilju. Zbog čega smo na zemlji? Znači, mi nismo na zemlji da bi se parili, hranile, putovale, zabavljale, nego smo zbog ovog. To je drugo, dekoracija koja ima svoju svrhu. Ali mi nikad zbog toga ne smijemo ovo zanemariti ili ovo ili skrenuti pogled s ovog. Evo ga viš, svijet je vaš neprijatelj. Zašto? Zato što je gospodar svijeta naš neprijatelj. Je li tako? Znači, ja na ovom svijetu se trebam ponašati kao da je svijet moj neprijatelj, ne kao da mi je prijatelj. Razumijete? Evo, uzmimo recimo ovako, imate neke nazove prijatelje, a vi ste kršćani i one sad hoće da vi zbog njih idete raditi neku svjetovnu stvar koja je štetna za vašu dušu. To vam je djelovanje Sotone. Vi njih ne ljubite ako idete zajedno s njima u lonac. Vi ih ljubite ako ne idete s njima i ukažete im u ljubavi da je to krivo. I takva su mamljenja stalna na ovom svijetu. Stalna. Iz ovog ili onog razloga. I to znači moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. To znači u svakom aspektu našeg života. U svim međuodnosima, u opredjeljenjima, mi moramo imati tu svjesnost. E onda živimo svrhovito, idemo k cilju. Zbog čega nam je on i dao uput. Znači, uputa točno gađa u problem, i ako mi surađujemo s njome, mi rješavamo problem, i izlazimo iz problema i idemo k cilju. Promašit će život. Svijet je vaš neprijatelj, pokušajte postati njegovim gospodarom. Pavle kaže, ja krotim moje tijelo. To znači tijelo čini što mu ja kažem. Jel tako? Znate, kad imate neku životinju, onda je krotite. Ona se najprije rita. Ali kad je ukrotiš, onda ona čini što ti kažeš. Ako je ne ukrotiš, onda ti ona skače na glavu, skače ti na stol dok ručaš, ne da ti mira kad ti dođu goste. Ja znam i takve. I to onda nije situacija koja je kako treba biti. To nije ljubav prema životinji, nego glupost. Razumiješ? Okretanje reda. Svijet je vaš neprijatelj. Pokušajte postati njegovim gospodarem. Vi ga zasigurno možete učiniti suglasnim, ali ne dopustite mu da postane vašim gospodarom, kojemu vi sebe podređujete i na taj način trpite poraz namjesto da zadobijete pobjedu. Ostanite neprestano u kontaktu sa kraljevstvom koje nije od ovog svijeta i vi ćete doista postati pobjedonosni nad zemaljskim svijetom.
Znači, mi trebamo postati kakvi nad zemaljskim svijetom? Pobjedonosne. On će vam služiti da postignete savršenstvo. Zašto? Kako se postiže savršenim ako si nesavršen? Zbog svoje krive volje i ispadanja iz reda, tva se priroda promijenila i sad si ti promijenjen ili Bogu protivan. I ono što je u tebi protivno dok si na zemlji kao palo biće u ljudskom tijelu, on izvlači van kroz mamljenja iz vanjskog svijeta što su s time podudarna, kao u rajskom vrtu. To je slika. I sad te on želi izvući van kroz žudnju i dati uputu da tu žudnju moraš odrezati ko zmij glavu. Znači, mamljenje izvlači žudnju van i sad zmija izvadi glavu, a ti moraš uzeti mač duha i odrezati joj glavu. A ne s njom zajedno u akciju. Razumijete? Čemo iz početka. Dakle, palo biće na zemlji je puno zloća i nečistoća, to su elementi pada ili sotonsko u njima. Znači, zmija u njima. I sad on da toj zmiji, jer mora zmija izaći van da je odrežeš glavu, inače nisi svjestan, on joj da mamljenje. I sad to mamljenje je ugodno. Ti ideš u tom pravcu. I sad da je pustiti to bez zapovjedi ili upute, sve u redu. A dolazi uputa, kaže ne. I sad je u tebi konflikt. I ti moraš umrijeti za starog sebe, za ono što je Bogu protivno. I ako umreš odnosno na uputu zbog njega, onda se uputa usađuje u tebe i dobija život. Ivan 12.50, tvoja zapovjed je život vječni. I na taj način, kad zmija izvuče svoju ružnu glavu, ti odrežeš glavu i tu smo žunju riješili. Ili propadneš i onda te zmija mazne i onda još više propadneš. I tako ti on stalno daje prilike da se oslobodiš zmijskog u sebi, svega Bogu protivnog, kroz kušnje. I svijet služi toj svrsi, to mu je svrha. On se neće promijeniti dok si ti tu. Tako mi moramo ući u svakodnevne situacije. Prilika. Da nepriliku krenemo u dobru priliku. Da, znači, kušnju iskoristimo u našu korist. Jeste razumjeli kako funkcionira? Dobro. Znači, ostanite neprestano u kontaktu sa kraljevstvom koje nije od ovog svijeta i vi ćete doista postati pobjedonosni nad zemaljskim svijetom. On će vam služiti da postignete savršenstvo, zarez, budući je to savršenstvo vaš jedini cilj. Amen. Evo, staćemo tu. Pa onda nastavljamo sutra, kako duh bude vodio, ili ti ga kako duh puše. Gdje duh puše. Hvala ti, Isuse. A moja molitva za sve nas, da se ozbiljimo i da ne budemo samo slušatelj riječi čija će se kuća života srušiti po jasnim uputama iz Mateja 7.24-27, gdje čovjeka koji gradi na pijesku nevršenih uputa uspoređuje sa ludim čovjekom. To će vam se dogoditi ili nam nakon smrti. Vidit ćeš kakvu si kuću gradio i u što će ti se život pretvoriti. Ako obratite pažnju na to i na istu sliku iz Luke 6.46-49, vidjet ćete da je jedna kuća nagrađena na vršenoj riječi. Jer on kaže, Luka 6.46-49, sad ću vam pokazati kome je nalik čovjek, kome je nalik čovjek koji dođe k meni, čuje moju riječ i vrši je. Znači, razlika između njih dva, jedan je došao, čuo riječ i nije vršio, a drugi je došao, čuo riječ i vršio je. Nemoj biti lud čovjek. Jer riječ kaže da si lud ako čuješ i ne vršiš uputu. Jer kuća će ti se života srušiti, to je toliko ozbiljno. I ruševina će biti velika, s tim da ti toga nisi toliko svjestan na zemlji, premda se ljudima nekima sruši i zemaljski život. Što im je velika milost, to znači da im još ima tu šanse. Uozbiljite se. Upute su za život. Biraj život, nemoj birat smrt. Protivno uputi živjeti je smrt. I hvala ti, Isuse, amen.